Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u gospodarske minute HRT-a. Nakon Kopenhagena Igra nade, Big Science Business Forum seli u Italiju. Treće izdanje kongresa, fokusirano na visoku tehnologiju i inovacije, održat će se u listopadu u Trstu. Prethodna izdanja okupila su više od 1000 delegata iz više od 500 organizacija i 30 zemalja s ciljem jačanja i povezivanja tržišta znanosti. Znam da vam ovo zvuči kao demagogija, ali takvo tržište zaista postoji. I spona je između istraživačke infrastrukture i industrije u Europi. Radi se o sektoru koji godišnje mobilizira resurse od oko, poslušajte dobro, 10 milijardi eura na europskoj razini. Zašto je ovaj događaj i tržište važno za hrvatske kompanije, istraživače i laboratorije, objasnit će nam gospođa Andrea Perkov, generalna direktorica Talijansko-Hrvatske gospodarske komore i gospodin Vedran Bilas, dekan Zagrebačkog FER-a. Gospodo, dobrodošli. Dobro jutro, dobro vas našli. Dobro jutro. Evo, gospođo Perkov, ko stoji iza tog Big Science Business Foruma? Djeluje jako važno, djeluje jako sofisticirano, ljudi se prepadnu kad im kažete Big Science. Polomite jezik dok izgovorite Big Science Business Forum. Znači, to je plod zajedničkog rada svih evropskih, najjačih, najeminentnijih istraživačkih i znanstvenih organizacija. Zove se Big Science Organization. Ova tapa u Trstu, naravno, suradnje s autonomnom regijom Friuli-Venecija-Đulija, Area Science Parkom iz Trsta, a pod pokroviteljstvom ministarstva, čak 4 talijanska ministarstva koja su stala vanjskih poslova, vanjskih međunarodnih poslova, ministarstvo znanosti i obrazovanja, naravno održivosti, energetike i gospodarstva, ministarstvo poduzetništva i Made in Italy. To su onako kobasica od imena. Ali da svima pokaze, je važno, čini se. Svima je važno, svima je važno. Poanta je, ovo je bijenalni forum, znači svake 2 godine imati u Trstu, nama tu doslovce na vratima, ovakvu mogućnost i priliku, apsolutno je trebamo i mi znati iskoristiti. Da, ljudi dosta podcjenjivački ona gledaju prema Trstu, jer su zapamtili iz nekih davnih vremena, tamo su mislili samo po traperice. Međutim, Trst je jedan gradić koji je inače i u industriji dosta toga dao. Neki apsolutno, ne znaju. Neki ne znaju, ali ono, fun fact, ili imamo ili kavicu. Izmišljen je prvi zapravo... Prvi aparat za kavu, preteča, za espresso. Da. U Trstu, da ne velim brodogradilišta, svašta, čudo jedno okolo u toj pokrajini. Dok ste stigli s pripremama, vidim da ste se u organizaciji ovoga rastrčali, ja bih rekao, po cijeloj srednjoj istočnoj Europi. Fokus ove godine je na srednje istočnu Europu, upravo zato što uvijek nekako preteča su Italija, Francuska, Španjolska i nekako se smatra tim zemljama više ni ne treba ovo ni promovirati ni reklamirati. U ovoj našoj regiji srednje Europe postoji veliki bazen izvrsnih umova i organizacija i visokoobrazovnih ustanova koje napravio, o kojima se ne priča dovoljno, i to je bila poanta i Big Science Business Foruma, da se rastrčimo po ovoj regiji, da promoviramo, pričamo. Di smo s pripremama? Pa gotovo pri kraju. Gotovo pri kraju, još je nešto malo ostalo vremena za ove zadnje, za izbrusiti dijamantić. Dobro, ali ko bi taj forum zapravo bitan? Je li bitan samo industriji, samo istraživačima ili možda onim posrednicima koji povezuju jedne i druge, takozvanim science brokerima koji science za industriju? Ne samo science brokeri, super izraz, sviđa mi se ovaj science brokeri, ne. Definitivno istraživači i velike industrije koji već jesu i korisnici i usluga istraživačkih zajednica i znanstvenika, ali ove godine upravo je stavljen fokus na malo i srednje poduzetništvo, što mene osobno isto jako veseli kao gospodarsku komoru. Mali i srednji poduzetnici se često i boje uključiti u ovakve inicijative. Zašto imaju raditi mali i srednji poduzetnici na Big Science Business Forumu. E, upravo je njihova uloga ključna ovim velikima da bi mogli razvijati. Znači da ste vi kao mali, pogotovo iz neke male Hrvatske, došli i omogućio vam je neko da uđete u posao sa velikim industrijama i velikim centrima kao njihov izvođač, podizvođač, da ne govori know-how i poslovne suradnje koje su mogu tamo ostvariti. Zato smo mi tu. Gospodine Bilas, recite, FER je prilično aktivan u ovom području povezivanja, dakle, istraživanja, znanosti i industrije.
Vi imate nekakve čak i spin-off firme, Fer je osnovao, imate vlastite istraživačke laboratorije. Koliko ima istine u tome što je rekla gospođa Perkov da kod nas zaista u ovom dijelu Europe ima puno istraživača i postoji li uopće onda zainteresiranost industrije za ta istraživanja? Ja bih krenuo, ako mi dozvolite, još samo se osvrnuti kratko što je to zapravo big science, da pomognemo našim gledateljima koji možda nisu informirani o tome. Dakle, to su infrastrukture u koje Europska unija kroz zajednička financijska javna sredstva ili pojedine države u suradnji s Europskom unijom uložili enormne novce, dakle, koje jedna država ne bi mogla ili čak i neke druge asocijacije država nisu bile u stanju napraviti, da bi na njima provela temeljna istraživanja. Dakle, očekuje se da ta infrastruktura donosi nove pomake u znanosti koja se onda pretvara u tehnologiju. Možda najpoznatija od tih infrastruktura je CERN, koji se nalazi u Švicarskoj, dakle, gdje se provode temeljna istraživanja u fizici čestica. Isto tako, Evropska svemirska agencija je jedna od temeljnih znanstvenih infrastruktura koje se smatraju tim big science infrastrukturama. Sad, ko koristi takve infrastrukture? Koriste ih istraživači koji dolaze iz različitih država, formiraju zajedničke timove i evo, znate u CERN-u da su i hrvatski fizičari vrlo aktivni, da su sudjelovali na nekim glavnim projektima. I sustavno se investira u nadogradnju te znanstvene infrastrukture kako bi ona bila što sposobnija u takvim složenim istraživanjima. E, upravo kad se radi ta nadogradnja, proširenje, onda oni koji upravljaju tom složenom znanstvenom infrastrukturom raspisuju javne natječaje i zovu kompanije i velike i male, naročito male, dakle mala i srednja poduzeća, da se pridruže i da pomognu da nekim svojim rješenjima unaprijede tu znanstvenu infrastrukturu. I taj Big Science Forum zapravo pokazuje tim malim i srednjim poduzećima koje se sve prilike otvaraju za njih u toj velikoj znanstvenoj infrastrukturi. U Hrvatskoj sigurno ima takvih poduzeća. Neka od njih su već participirala. Kad pogledamo srednju istočnu Europu, dakle od Jadrana na sjever, tu ima fantastičnih primjera kompanija koje u tome mogu sudjelovati, ali nemaju tradiciju sudjelovanja. I onda ova promocija ide u tom smjeru da ih potakne. Mi znamo da hrvatska poduzeća imaju mogućnosti i potičemo ih na to. Evo, kratko ću onda odgovoriti na FAIR. Mi imamo inovacijski centar već više od 10 godina kroz koji se provode programi digitalnog inovacijskog huba, provode se programi osnivanja novih poduzeća kao što je Nukleus koji je prije dva dana imao demo dan na kojem je predstavljeno 10 novih projekata. Imamo u zadnjih godinu i pol dana oko 10 spin-offa, dakle, gdje naši istraživači pokreću nova poduzeća koja se temelje na rezultatima istraživanja. To je sjajna stvar, takav broj do sada nismo imali. A to je opet posljedica i načina financiranja hrvatske znanosti gdje imamo s jedne strane mogućnost da radite dobra istraživanja, a onda imamo i programe, javno financirane programe kroz koje se mogu pokrenuti nova poduzeća. Ta nova poduzeća se neće vjerojatno uključiti u ove programe Big Science-a jer su zapravo orijentirani na druge teme, ali bih tu htio jako naglasiti da je Hrvatskoj potrebna tehnologija, da Hrvatska bez intenzivnih ulaganja u tehnologiju se ne može značajnije razvijati i da su tu bitna i postojeća poduzeća, dakle ona koja mogu i koja već participiraju na inozemnom tržištu, ali su isto tako bitna i nova poduzeća, vrlo mala mikropoduzeća, što više njih. A ona su nam bitna zato što zadržavaju vrhunske hrvatske stručnjake u Hrvatskoj i zato što ako se bave ambicioznim svjetskim temama, onda će dovući i privući ne samo investicije u Hrvatsku, što već rade, nego će privući inozemne talente u Hrvatsku. Dakle, ukratko, Hrvatska ima velike potencijale i ja bih rekao da je ovaj ciklus možda u sljedeće 3 do 4 godine ciklus u kojem se ti potencijali trebaju do kraja osloboditi. Evo, ja sam gledao baš taj Nucleus Demo Day, piše konferencija okupila 150 predstavnika regionalnih startupova, 10 investicijskih fondova, domaće poduzetnike, javna tijela. Mene je to sve skupa podsjetilo zapravo na, možemo li to nazvati mini Big Science Business Forum? Pa na neki način da, ali opet, dakle, radi se o dvije različite industrije, da tako kažem. Mm-hmm. Znači, big science industrija velike infrastrukture koja je namijenjena temeljnim istraživanjima i koji se kontinuirano ulažu da bi ta temeljna istraživanja mogla biti sve složenija.
Ovo što čime se Nukleus bavi je stvaranje novih poduzeća koja će se baviti multidisciplinarnim temama. Znači, tamo su vam timovi koji koriste umjetnu inteligenciju u pretrazi pravnih tekstova, do timova koji razvijaju nanomaterijale za zacjeljivanje rana ili nekih novih aktivnosti u biorazgradivim materijalima, u kemiji itd. Dakle, to su mala tehnološka poduzeća, kad govorimo o Nukleusu, koja izlaze iz hrvatske znanosti. A to je upravo, da sad ne ponavljam još jednom, ono što Hrvatskoj treba, jer, ponavljam, zadržava ljude, stvara tehnologiju, stvara nova radna mjesta, a dobro plaćena radna mjesta su onda preduvjet za... Da bi neko ostao ovdje, ali s druge strane, ono što sam ja htio pitati, postoji li interes industrije Hrvatske za upravo tim rješenjima, tim istraživanjima? Dolazi li, evo, konkretno vama na FER i kažu, gledajte, mi imamo nekakav problem koji bi trebalo riješiti, znamo da vi imate istraživače, da imate čak i laboratorije, možemo li to zajedno riješiti, odnosno možete li vi to riješiti za nas? Dolaze, naravno dolaze i to dolaze već desetljećima kod nas, ali u zadnje vrijeme se i to intenzivira zato što i postoje neki opet programi javno financirani koji to potiču. To je upravo idealna kombinacija. Dakle, oni imaju tržište, imaju kontakt s kupcima, znaju koji su problemi. Mi imamo istraživačke rezultate koje zajedno možemo pretvoriti u nova rješenja. U tome surađujemo i s onom, da tako kažem, tradicionalnom hrvatskom industrijom. To su naši veliki dugogodišnji partneri. Ali sa novom tehnološkom hrvatskom industrijom, neka od njih je i posljednjih tjedana bila vrlo uočljiva u javnosti. Neki su dobili vrlo visoke investicije. Dakle, ja bih rekao i oni koji su postali jednorozi i oni koji su sada jednorozi za koje se pretpostavlja će postati, razvijaju se u suradnji sa FER-om. Gospođo Perkov, tijekom konferencije u Trstu organiziran je naravno i posjet istraživačkim nekakvim raznim centrima u Italiji i Sloveniji. Što s Hrvatskom? E, što je s Hrvatskom? Hrvatska se, ja ovdje moram, stvarno mislim da smo dužni zahvaliti veleposlanstvu Italije u Hrvatskoj, koje je ovaj Big Science Business Forum i cijelu ovu priču etape u Hrvatskoj dovelo u Hrvatsku, jer je inicijalno nije ni bila u planu kao etapa nekakva. Tako da nas to jako veseli, moramo stvarno biti sretni zbog toga. Zašto ga nema u Hrvatskoj posjeta? Mislim da je čisto sada u ovom trenutku zbog logističkih razloga. Da... Nije Slovenija tako daleko. Pa nije Slovenija daleko, ali nije ni Trst. Ali ako imate posjete istraživačkim centrima, samo jedan dan tijekom foruma organizirani iz Trsta, gledalo se da bude koncentrirano šta bliže i mislim da su ova tri koje će sudionici moći pogledati organizirano zaista i primjeri najboljega. Ali ako se smijem nadovezati što je dekan spomenuo, mala srednja poduzeća, ovaj forum, iako su dvije različite industrije, Nukleusa i Big Science Business Foruma, upravo imaju za cilj, ovdje stvaramo poduzeća, a ovdje dajemo priliku malim i srednjim poduzećima, da shvate da i u Big Science-u postoji prilika za njih. I to je nekako ono poveznica koja je stvarno dobra. Što se vratim se na institute, možemo posjetiti Jozef Stefan institut i nanocentar, znači Slovenija, i dva je Nacionalni institut za oceanografiju i Eletra Sikontron Trieste, multidisciplinarni centar izvrsnosti. Opet mi se jezik polomio, ali zaista nešto što treba vidjeti. Ja svaki put kad imamo tako nekakve posjete istraživačkim centrima po Italiji, po Hrvatskoj, moram priznati, zaista treba pogledati svaki. Dobro, gospodine Bilas, evo vi imate iskustva. Kako je ta naša istraživačka infrastruktura u usporedbi sa europskom ili možda regionalnom? Gdje smo mi tu otprilike? Pa ja bih rekao da u Hrvatskoj ima dosta ove takozvane srednje kompleksne znanstvene infrastrukture. Ove najkompleksnije ne možemo očekivati da će se u Hrvatskoj formirati, zato što je jednostavno to već postoji negdje drugdje i hrvatski istraživači, hrvatska poduzeća se u to mogu uključiti. Mi smo, ponavljam sad, u prilici da koristeći punu integraciju političku i monetarnu u Europsku uniju se intenzivno integriramo i u europske lance vrijednosti. I to je ono što možemo napraviti. Integracijom europske lance vrijednosti i u mreže, kao što je ova Big Science mreža, hrvatskim poduzećima i hrvatskim istraživačima je na raspolaganju sve ono što u Europi postoji. Dakle, mi ne trebamo očekivati i
planirati da ćemo tako velike investicije provesti u Hrvatskoj kad su nam one na dohvat ruke. Dozvolite mi sad da poentiram tu na primjeru Europskog akta o čipovima, gdje su i hrvatski eurozastupnici dali svoj doprinos u formiranju financijske konstrukcije. To je, I FER je uključen. FER je uključen to, i to možemo gledati kao jednu veliku infrastrukturu, budući da Europska unija sad investira u nekoliko pilot linija za proizvodnju čipova. One će biti u Italiji, u Njemačkoj, u Finskoj i u IMEC-u, našem strateškom partneru. I mi ćemo upravo u sljedećih nekoliko tjedana formirati hrvatski klaster konkurentnosti za poluvodiče i aplicirati na europska sredstva da bismo omogućili hrvatskim istraživačima, hrvatskim startupima i hrvatskim malim i srednjim poduzećima da se uključe u europsku infrastrukturu dizajniranja, projektiranja, proizvodnje i testiranja čipova. To je primjer kako se integriramo u lance i u europski istraživački prostor i u europske lance vrijednosti. I ja stalno ponavljam, evo kad god imam priliku javno, pa ću to i danas reći, trebamo mijenjati mentalni sklop. Nema razlike u tome što se može napraviti u Hrvatskoj, u Danskoj, u Švedskoj, Finskoj ili u Italiji. Sve se može napraviti u Hrvatskoj. Jednostavno se s time treba krenuti. Mi smo sada u prilici da su nam na raspolaganju velika evropska sredstva kroz nacionalni plan oporavka i otpornosti, kroz ove programe, kohezijske programe. I samo treba raditi. Dakle, treba više raditi. Evo. Dobro, i treba se javiti FER-u, jel? Bilo je prije, koliko, tjedan ili dva, na FER-u je bio predstavljen ovaj Big Science Business Forum. Najčešća pitanja koja su bila? Ajmo krenuti ovako. Ja sam mali nekakav startup i ja sam čuo za to. Evo, pogledao sam sad i ovu emisiju. Poslušao sam dekana Bilasa, poslušao sam gospođu Perkov. Možda bi se ja tome priključio, ali me malo strah. Prvo, je li sudjelovanje na BSBF-u skupo? Nije. Evo, ja ću vam baš puknuti. Nije skupo. Dobro. Mislim da sudjelovanje na ovom forumu, iz moje perspektive, pogotovo ako polazim kao poduzetnik, je investicija. Definitivno nije trošak, nego je investicija. Sudjelovanje za male i srednje poduzetnište, pritom u to ulaze i B2B plan, znači jedan na jedan sastanci sa 150 izlagača, dakle industrija koje nude potencijalnu suradnju, se kreće od 400 do 500 eura. Dakle, zaista kad kažem nije skupo. Natječaj, odnosno otvorene za prijave, ima još dvije sesije i B2B sastanci koji bi mogli u ovom slučaju Hrvatske zaista privući najviše. Još su otvoreni pozivi na stranici bsbf2024.org, platforma za prijave. Ima još mjesta, upisni rok još traje. Za ponavljače ćemo napraviti još jedan rok, ali mogu se još prijaviti. Zaista mislim da ovo, investirati ovakvu sumu novca, nije puno za zaista ogromne mogućnosti koje se pružaju. Dobro, jel se neko već javlja? I koliko ja znam, javlja, ali nemam uvid u popis. Ono što imam feedback iz veleposlanstva i IOLA koji nam dole, ILO, pardon, asocijacije koja je jedna od organizatora, interesa ima, a koliko je, ne mogu reći, zaista ne znam. Isto pitanje za gospodina Bilasa, imate li vi interesa uopće ili možda obrnuto nakon ovog Nucleus Day-a, koliko otprilike imate zainteresiranih ljudi koji su vam se javili da želi sudjelovati u tom projektu? U Nucleusu ili u BSB-u? U Nucleusu. Pa mi u Nucleusu imamo veliki interes, ali Nucleus funkcionira sa godišnjim kalendarom. Dakle, kad sad je recimo završna faza ovogodišnje generacije, na jesen će se raspisivati poziv za novu generaciju. I svake godine se između 15 i 20 timova do sad prijavljivalo. Očekujemo da će biti taj broj još i veći. Onda se to smanjuje kroz trajanje programa. Odabiru se samo oni koji mogu dalje dobro raditi. Interes dolazi iz hrvatske industrije, koji smo već spomenuli, i oni žele biti blizu tog programa. Interes dolazi iz javne sfere, od onih koji imaju i sredstva za financiranje takvih programa, prepoznaju Nucleus kao nešto što je dobro, što u Hrvatskoj ovog trenutka najambicioznije i što treba dodatno potaknuti da bi moglo rasti. Dobro, a jeste zainteresirani za BSBF, hoćete ići u Trst?
Mene su pozvali organizatori i da budem panelist tamo. Nažalost, nisam mogao prihvatiti zato što smo u tom tjednu već na FAIR-u dogovorili jedan sličan događaj sa našim češkim partnerima. Pa evo, to je bio prioritet obzirom da... Možete ga slobodno najaviti, taj događaj sa češkim partnerom. Evo, 2. listopada na FAIR-u će se u suradnji s veleposlanstvom Republike Češke održati matchmaking događaj između znanstveno-istraživačkih institucija Češke i Hrvatske, gdje ćemo se fokusirati na nama FAIR-u bliske tehnologije, umjetnu inteligenciju, kibernetičku sigurnost, robotiku i slične teme. Dakle, to je još jedan doprinos suradnji sa nama bliskim zemljama i na temama koje promiču tehnološki razvoj Hrvatske. Evo, gospodo, puno vam hvala na dolasku emisiju. Svim ovim informacijama pratit ćemo naravno što se događa na FAIR-u i dalje, jer tamo je stalno nešto živahno aktivno. Ne možemo ni popratiti sve teme. Vidim da problem je i vas dobiti u emisiju ko otprilike pokojnog Luciana Pavarottija. Morate se najaviti godinu dana unaprijed. Ali evo, zahvaljujem još jedan put što ste došli ovdje i puno uspjeha u daljem radu. Hvala vam na pozivu. Hvala vam. Eto, sad sve znate. Planirate li izlet u Trst početkom listopada? Znam, davno su prošla vremena kada je Trst bio shopping meta, ali ugodan je grad za jednodnevan izlet. Malo do, kao što smo rekli, Il Caffea na Ponte Rosu, jer možda niste znali da je Mađar Ferenc Ili davne 1933. godine upravo u Trstu pokrenuo biznis kavom i pokorio svijet. A onda malo do dvorca Miramare, a sad imate još jedan dobar razlog, Big Science Business Forum. Poštovani gledatelji, hvala na pažnji i ostanite uz HTV.